Kada vas neko razočara ili povrijedi, najbolji potez koji možete napraviti u tom trenutku jeste da ga ignorišete. Zašto se svađati sa ljudima koji ne razumiju šta im pričate? Zašto objašnjavati ljudima koji ne žele da shvate? Zašto ostati tamo gdje vam nije mjesto? Ne budite takvi. Jednostavno ignorišite osobu na sljedeći način i to će je zaboljeti. Jako zaboljeti. Jer će pomisliti da možete bez nje. A zapravo možete. Bez svakoga se može, lutko lijepa. Prvo što morate, to je shvatiti da on nije jedini muškarac na svijetu. Tu žene najviše i griješe. Pomisli da im niko više nikada neće pružiti ljubav. Ali lutko lijepa, muškarac koji te povrijedi nije ti ni pružao ljubav, već laži, već obmane, već priče koje su ostale samo priče i nikada se nisu pretvorile u djela. Zato osmije na lice, glavu gore i ignoriši svaku njegovu poruku. To će ga povrijediti, jer zna da više ne može povrijediti tebe. Drugo što morate, to je shvatiti da ima negdje i boljih. Ima i pametnijih. Ima i pažljivijih. Svijet je pun raznih ljudi koji čekaju svoju srodnu dušu. Ako padnete u depresiju, ništa nećete dobiti. Ali ako ostanete čvrsto na nogama i nastavite dalje, ko zna, možda sretnete nekoga ko će zaliječiti sve vaše rane i učiniti da bivši pate. Jer dok su vas bivši lagali, sada vam neko može pružiti iskrenu ljubav. A to će itekako zaboljeti one koji su mislili da ih nikada nećete zamijeniti. A hoćete. Niko nije nezamjenjiv, lutko lijepa. Treće što morate, to je da ne gubite sebe. Nikada se nemojte promijeniti. Nemojte prestati biti dobri. Nemojte prestati vjerovati u čuda. U Boga. U sve ono što je lijepo i čarobno. Jer šta je čovjek koji prestane vjerovati? Šta je čovjek koji hoda, a ne živi? Diše, a ne osjeća? Ništa. Niko i ništa. Eto šta je. Zato molim te, lutko lijepa, nemoj postati takva. Jer dokle god se ne mijenjaš, i dokle god si neiskvarene duše i čistog obraza, bivši će patiti jer su te izgubili, a budući će se radovati jer će te dobiti. Ignorisanje nebitnih ljudi je pola zdravlja. Reći ću ti to opet. Četvrto što morate,
izbrišite prošlost. Lijepo bi bilo da postoji gumica koja briše stvari iz glave. Baš one stvari koje bole. Ali ne postoji. Jedini lijek je u tvom razmišljanju. Razmišljaj lijepo. Razmišljaj pozitivno. Razmišljaj o prošlosti kao o lekciji. I Bog će te nagraditi lijepom budućnosti. Čovjek je ono o čemu razmišlja. Čovjek je ono što osjeća u dubini duše. Zato ne razmišljaj ništa o onome što se desilo. Tek kada to napraviš, oni će se pokajati. I vidjet će da vam je postalo sve jedno što su otišli. A kud ćeš veću kaznu za njih od toga? Tebi sada sve jedno. A oni se jedu iznutra. I peto što morate, živjeti. Živi sada. Živi odmah. Veseli se. Zovi najbolju drugaricu. Zovi najboljeg prijatelja. Prepričaj im svoj dan. Izađite napolje. Pjevaj na sav glas. Vrišti. Skači. Izbaci iz sebe svu negativnu energiju. Kada to uradiš, vidjet ćeš koliko si bila blesava i koliko si suza prolila zbog osobe koja nije zaslužila niti jedan tvoj uzdah. Živi, lutko. Živi. I ignoriši prošlost. Jer da je bilo dobro, trajalo bi. Trajalo bi mnogo duže od par mjeseci ili par godina. Ono što je dobro, e to traje vječno i nemamo kraja.